Vezano za saopćenje za javnost, koje je javno komunalno preduzeće Gradska groblja 22. marta 2013. godine uputilo javnosti, kao reakciju na saopćenje iz kabineta općinske načelnice, a vezano za akt federalnog pravobranilaštva, kojim se od načelnice traži dogovor vezano za realizaciju presude povrata iznosa od 1.202.148,69 KM-ova, sa zateznom kamatom od 27.3.2009. godine do dana isplate, dužna sam javnosti reći sljedeće. Općinska načelnica niti tumači, niti analizira presude nadležnih sudova, niti je zato ovlaštena. U datom saopćenju doslovno je prenesena kvalifikacija iz presude. Napominjem da u ovom trenutku imamo pravosnažnu presudu Kantonalnog suda u Zenici i zahtjev federalnog pravobranilaštva za dogovor oko realizacije iste. Po statutu općine, član 33.5, općinski načelnik kao nosilac izvršne vlasti u okviru samoupravnog djelokruga općine u okviru svoje nadležnosti obavlja upravljački nadzor nad zakonitošću rada javnih ustanova i preduzeća u kojim je osnivač općina, te im daje upute za rad. Općinska načelnica dužna je javnost upoznati sa svime što se dešava na području općine, a moglo bi uticati na život građana i imati direktne posljedice na kvalitet života. To ne znači da imam namjeru polemisati sa predstavnicima javnog sektora. Od njih očekujem da umjesto što medijski polemišu i pokušavaju pažnju javnosti skrenuti sa stvarnih problema, rade svoj posao i ono za što su zaduženi i odgovorni. Višemilijonski gubici javnog preduzeća, višemjesečni izostanak plaća radnika, milijonske obaveze prema poreskoj upravi, milijonski sudski sporovi i obaveze prema dobavljačima, blokirani računi, nezakonit rad preko računa sindikata i računa udruženja građana, imovina pod hipotekom, sve su to problemi iz bilja ovog javnog komunalnog preduzeća. Već godinama problemi se pokušavaju kamuflirati sudskim procesima, ne samo protiv federacije, nego i protiv osnivača, općine Visoko, a bez čvrsto dokazanog pravnog osnova, pozivajući se na odluku Skupštine općine od 1978. godine i odluku o osnivanju javnog preduzeća. Riječ je o poslovima održavanja gradskih grobalja koji se fakturišu i građanima. Trenutno je, kao odgovor na iste, a po rješenju Vrhovnog suda i uvaženoj reviziji, aktuelna tužba općine Visoko protiv javnog komunalnog preduzeća Gradska groblja radi sticanja bez osnova iznosa od 146.958,70 konvertibilnih maraka. Općinska načelnica je 17.12.2012. godine tražila očitovanje članova nadzornog odbora, gospode Mehmeda Alibegovića, predsjednika, te članova gospode Blagoje Damjanovića i Ragiba Vranca, te direktora Asmira Hođića po svim pobrojanim problemima i tražila da aktivno rade na iznalaženju rješenja. U nekoliko navrata održani su i zajednički sastanci koji nisu urodili konkretnim rješenjima. Na adresu općine svakodnevno stižu opomene, obavještenja o dugovanjima ovog javnog preduzeća te slični zahtjevi za uključivanje osnivača u rješavanje problema izmirivanja obaveza javnog preduzeća. Odgovorni iz preduzeća dužni su pronaći rješenje za novonastalu situaciju kako posljedice ne bi plaćali i trpili građani i korisnici usluga. Ovih dana očekujemo i revizorski izvještaj koji će dati odgovor vezano za potvrdu osnova i visine potraživanja, te visine načina i mogućnosti izmirenja obaveza, kao i mogućnost nastavka poslovanja preduzeća. Smatram svojom obavezom pravovremeno i istinito obavještavati javnost. To ovom prilikom činimo i činit ćemo i u buduće. Hvala vam.